Ovo je Ema. Voljela je jesen kad lišće mijenja boje i zrak postaje svjež. Jednog jesenjeg jutra Ema je pomagala tatici skupljati orahe i žirove. Odjednom je ugledala crvenu vjevericu koja je trčala oko stabla. Hej, vjeverice, pozvala je Ema. Vjeverica je bila jako zauzeta. Trčala je gore dolje, skupljala žirove, ali Ema je primijetila nešto čudno. Vjeverica bi stavila žir negdje, pa bi zaboravila gdje. Oh ne, gdje sam stavila taj žir? Zabrinuto je pištala vjeverica. Ema se nasmiješila. Čini se da ti treba pomoć, rekla je. Ja sam Pipa, rekla je vjeverica. Moram sakupiti hranu za zimu, ali uvijek zaboravim gdje sam što stavila. Ema je imala ideju, ja ću ti pomoći. Napravit ćemo plan, zajedno ćemo biti tim. Pipa je bila presretna. Svojim repom veselo je mahala od uzbuđenja. Stvarno, hvala ti, Ema. Ema i Pipa krenule su u akciju. Ema je nosila mali ruksak za žireve. Pipa je trčala, pronalazila najbolje žireve i donosila ih Emi. Ovaj je savršen, pištala bi Pipa. Ema bi ga stavila u ruksak i zapisala na papir gdje će ga spremiti. Radile su kao pravi tim. 1, 2, 3 u 20 žireva. Bravo, pohvalila je Ema. Sada su trebale pronaći sigurno mjesto za spremiti hranu. Gdje obično skrivaš žireve? Upitala je Ema. Pipa je pokazala na veliko stablo s rupom u deblu, ali ponekad zaboravim i stavim na drugu stranu. Ovdje. Ema je označila stablo s vrpcom. Sad nećeš zaboraviti, rekla je pametno. Zajedno su počele spremati žireve u rupicu u stablu. Ema bi dala žir Pipi, a Pipa bi ga pažljivo stavila unutra. 1, 2 i 3. Brojale su zajedno. Pipa je naučila biti organizirana. Vidim, ako sve stavljam na isto mjesto, lako ću naći, shvatila je Pipa. Ema se nasmiješila. Točno. Planiranje je važno. Nekoliko dana kasnije pao je prvi snijeg. Ema je bila vani, a Pipa je odskakutala prema njoj. Ema, hvala ti. Našla sam sve svoje žirove. Znam točno gdje su. Pipa je bila tako sretna. Ema je bila ponosna. Naučila si planirati unaprijed, rekla je. Pipa je klimnula. Sad sam spremna za zimu. Zima je stigla, ali Pipa je bila spremna. Imala je dovoljno hrane, sve organizirano i sigurno. Ema ju je često posjećivala. Donosila bi nove žireve koje bi pronašla. Pipa bi ih spremala na svoje označeno stablo. Postale su najbolje prijateljice. Ema je naučila Pipu planiranju, a Pipa je naučila Emu uživati u malim trenucima prirode. Zajedno su bile savršen tim za svaku sezonu. Ema i Pipa naučile su nas važnu lekciju. Planiranje i priprema čine sve lakšim. Kad radimo unaprijed i organiziramo se, spremni smo za sve izazove. A kad radimo u timu, sve postaje zabavnije i lakše. Prava prijateljstva pomažu nam rasti i učiti zimi, ljeti i u svim sezonama između.